Povod današnje konferencije za medije jeste teška poplava koja je zadesila Novi Pazar u ponedeljak 23. maja. Kao što znate, nekoliko naselja Novog Pazara imalo je teške posljedice od ove vremenske nepogode. I evo, u prilici smo da obavijestimo javnost da Islamska zajednica poduzima sve što je u njenoj mogućnosti kako bi posljedice ove poplave bile umanjene. Naša humanitarna organizacija, Centar za humanitarni rad Hajrat, kao i predstavnici Islamske zajednice, već su obišli teren i uvjerili se da je stanje izuzetno teško, da nekoliko hiljada građana ovoga grada nije u prilici boraviti u svojim domovima. Ja sam uputio pismo vrhovnom poglavaru Islamske zajednice Reis Ulemi u Sarajevu i obavijestio ga o tome šta se desilo u Novom Pazaru, zamolio ga da se Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini uključi u ovu akciju kako bi pomogla Islamskoj zajednici ovdje i njenom Centru za humanitarni rad da aktivnosti pomoći ugroženima od ove poplave budu što uspješnije. Očekujem pozitivan odgovor i da će se Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini uključiti u prikupljanje sredstava za saniranje posljedica ove poplave. Islamska zajednica će sutra nakon džume namaza na svom području, u svim džamijama, organizovati akciju seđada, čime će otpočeti aktivnost skupljanja sredstava. Kažem otpočeti jer će se nastaviti nakon džume namaza u svim kancelarijama Islamske zajednice kao i džamijama, gdje se sredstva mogu uplaćivati i dakle u sjedištu Islamske zajednice, u mežlisima Islamske zajednice, u kancelarijama i prostorijama Centra za humanitarni rad, kao i svim džamijama, kao i na dakle računima Centra za humanitarni rad, odnosno humanitarne organizacije Islamske zajednice. Svjesni smo da nisu samo materijalna sredstva ta koja su neophodna i novac. Pozivamo građane da se uključe i sa dakle davanjem drugih oblika pomoći kao što su odjeća, obuća i hrana. A od sutra također ćemo započeti sa akcijom upisa volontera, dobrovoljaca, koji će u organizaciji Islamske zajednice biti upućeni na područje ugroženo poplavom, jer sam prema izveštajima naših predstavnika sa terena se uvjerio da je dakle fizička snaga jako potrebna, obzirom na nužnost čišćenja i samih kuća i samih dvorišta. Tako da će biti to treći vid pomoći. Ovom prilikom pozivam sve građane da se prijave također u prostorijama Islamske zajednice na svim nivoima, kod svojih imama u džamijama, u prostorijama Centra za humanitarni rad. I jako je važno da se što prije prijave kako bi
se izvršila organizacija da što prije mogu biti upućeni na područje kako bi aktivnosti pomoći već počele. Ja želim ukazati da građani Novog Pazara, građani Sandžaka, pripadnici islamske zajednice, kao i svi drugi građani su pokazali uvijek i u svakoj prilici, bilo da su u pitanju nepogode ove ili slične vrste, na ovom ili širem području, da su se uvijek odazivali kada je to bilo prilike da pomognu drugima. Evo sada iskušenje je ovdje na našem pragu i uvjeren sam da će ovo iskušenje prebroditi građani ovoga prostora, prije svega oni koji su neposredno pogođeni posljedicama poplave, ali i to jeste iskušenje za njih i njihove porodice sasvim neposredno, ali u moralnom i duhovnom smislu ovo je kušnja za sve nas i zapravo ovom akcijom svi građani, svi vjernici, svi ljudi polažu ispit ljudskosti, ispit dobročinstva, ispit svoje moralne i duhovne snage. Dakle, islamska zajednica sa svim svojim kapacitetima, sa cjelokupnom svojom organizacionom strukturom, sa svim svojim autoritetima, sa svim svojim pripadnicima, sa svim svojim, dakle, resursima, stavit će se na raspolaganje ugroženim građanima. To nije samo naša dobra volja, to je naša duhovna, moralna i ljudska obaveza i dakle, apsolutno niko ko u sebi ima iole osjećaja duhovnosti i moralnosti ne smije to posmatrati